Dragi gledatelji televizije Šibenik i vjerske emisije Riječ nade, hvaljen Isus i Marija. Kroz mjesec svibanj često se čuje pjesma Mario svibnja kraljice. Ona je ona koju zazivamo i u našim radostima i u našim nevoljama. A o tome što su točno svibanjske pobožnosti, zašto uopće molimo krunicu i zašto je crkva toliko preporučiva i uz to kako ispravno častiti Gospu, reći će nam fra Ante Prološčić, župni vikar u Drnišu. Fra Ante, što su to uopće svibanjske pobožnosti? Znamo da je unutar katoličke crkve, da je mjesec svibanj, jednako tako i listopad, da je vrijeme kada vjernički puk na malo izraženiji, možemo reći pobožniji način, jedan dostojanstveniji, izraženiji časti blaženu Djevicu Mariju. Svibanjske pobožnosti imaju svoj korijen još u doba srednjega vijeka, kada je vjernički puk, ovo vrijeme kada cvate cvijeće, kada je brao i donosio pred kipove i pred slike Majke Božje, pjevao pjesmu i molio molitve. Jedna od tih molitava koja se još i dan danas upućuje Majci Božje molitva krunice. Odnosno, molitva krunice je postala najizraženiji oblik pobožnosti prema Majci Božjoj. Danas uz molitve krunice moli se lauretanske litanije. Zatim ono što se još preporučiva je da se uvede bar nekakvo razmatranje, odnosno razmišljanje o životu Majke Božje, zatim o njenom odnosu prema Isusu Kristu. Uglavnom, kao i svaka pobožnost, jednako tako i svibanjska pobožnost ima cilj, ima želju da oblikuje vjernički puk, odnosno da ga odgoji u vjeri. I ono što bih rekao da je cilj svibanjske pobožnosti, kako je izrekao i Papa Pavao VI, to je jedna nutarnja obnova crkve. Odnosno svaka pobožnost, pa tako i ova, ima ujedno i za cilj da ne ostane samo unutar zidova crkve, unutar hrama Božjega, nego i da se proširi unutar obitelji, pa da se i obitelj, jednako kao i apostoli, okupljaju oko Marije i uzdaju se u njen zagovor i njenu pomoć. Spomenuli ste molitvu krunice. Zašto je crkva toliko preporučiva? Pa vjerujem da ima nekoliko razloga. Jedan zasigurno od razloga je vjerničko iskustvo koje su vjernici tijekom povijesti osjetili zahvaljujući Marijinom zagovoru. Jedan od događaja koji se često spominje, ona bitka kod Lepanta 1571. godine, kada je Papa Pio V. tražio od vjerničkog puka da usmjeri svoje molitve prema Mariji, da zagovara tada kršćanske ratnike koji su išli u sukob sa osmalinskom silom koja se širila Sredozemljem, i upravo taj Papa Pio V. vjeruje da je ta pobjeda ostvarena upravo zahvaljujući zagovoru Majke Božje. Zatim Papa Pio VII, koji je bio protjeran iz Vatikana, također pripisuje svoj povratak u Vatikan zagovoru Majke Božje. Zatim i naše nedavno iskustvo unutar Republike Hrvatske, znamo da svaki vojnik će reći da je nosio krunicu oko vrata. Nedavno sam slušao razgovor na jednom radiju, odnosno možemo reći gotovo ispovijest jednog hrvatskog časnika u vrijeme rata, koji je rekao van volje osobno svakog vojnika i hrvatske vojske cjelokupno, ipak smatra da ono što odnijelo prevagu i donijelo pobjedu hrvatskoj vojsci je ta duhovna snaga, odnosno duhovna potpora koja je potjecala iz obitelja koje su molile krunice. Još jedan razlog koji bi naveo je što se krunica naziva Biblijom nepismenih. Odnosno, čovjek bilo da je glug, da je slijep, da je pokretan, nepokretan, može moliti tu molitvu. Nije potreban ni doktorat, ni magisterij, niti gotovo ikakvo obrazovanje da bi kroz molitvu krunicu ostvario jedinstvo s Bogom. Jer ono što je krunica, kako se za nju često kaže, ona je sažetak evanđelja. Odnosno, čovjek može svojom pameći, duhom, u zajedništvu s Marijom obilaziti ona najpoznatija mjesta iz Isusovog života i djelovanja.
I kao, mislim, već četvrti razlog koji bi naveo je primjer života svetaca. Gotovo nema sveca koji se nije posvetio i preporučio Zagoru Majke Božije i stavio pod njenu zaštitu. Jedan možda od najpoznatijih primjera je Maksimilijan Marija Kolbe, i tu vidimo iz te pobožnosti da je imao snage položiti svoj život za drugoga. Zatim nama možda najbliži jedan svetac i još uvijek blaženik, prvo sveti Papa Ivan Pavao II, mislim da o njegove pobožnosti prema Majci Božoj suviše iti objašnjavati, a drugi je kardinal Alojzije Stepinac, koji je pisao i okružnice vjernicima i tražio da prošire, poveća ili pojača tu pobožnost prema Majci Božoj, ne bi li hrvatski narod u njoj našao zaštitnicu i zagovornicu. Frante, na koji način ispravno častimo Gospu u crkvi? Ja bih okrenuo to pitanje pa bih pitao što znači neispravno častiti Gospu. Mislim da svako razumno stvorenje zna da poklonstveno štovanje dugome jedino Bogu i da Marija nije Bog, iako je jedno od najizvrsnijih stvorenja. Danas je, čini mi se, nekako postao i veliki problem za teologe, ne znam zašto, iz ekumenizma ili zbog čega, zašto je vjernički put toliko usmjeren prema Mariji. Ne može Marija sama sebi da slavu. Kaže Ivan Krstitelj, nitko sebi ne može nešto uzeti ako mu nije dano dozgor. Kako častiti Majku Božju? Čašćenje Majke Božje vidi se ponajprije po plodovima. Onaj tko časti Majku Božju, tko nju ljubi, rekao bi ona pozitivna posljedica, odnosno učinak te pobožnosti prema Mariji je ljubav prvo prema Kristu, prema crkvi i prema Euharistiji. Onaj tko nema ljubavi prema Kristu, prema crkvi i prema Euharistiji, taj ne časti Majku Božju. Ne znam koju Mariju časti, ali zasigurno ne časti Majku Božju. Onaj tko časti Majku Božju, on se otvara se Duhu Svetome, otvara se istini i otvara se žrtvi. Onaj tko časti Majku Božju, on nema straha, ne boji se života, pa ne boji se ni života, ni kada ta ponuda života dođe iznenada. Onaj tko časti Majku Božju, možemo reći da slijedi njen život, odnosno nema onu nametljivu pobožnost, ali jedno tako je svjestan da neće bacati bisere pred svinje. I onaj tko časti Majku Božju, zasigurno će slijediti u još jednim koracima, to je da neće postavljati pitanja zašto meni i zašto ja. Ali jednako tako onaj tko časti Majku Božju ima pravo uzdati se u njen zagovor i u njenu pomoć, odnosno da će zagovor Marije ostvariti što veće jedinstvo sa trojedinim Bogom kroz Euharistiju i kroz Crkvu katoličku. Gledajući iz pastoralne perspektive, zašto je Zdravo kraljice jedna od omiljenih, ako ne i omiljena, molitva u puku? Veliki je broj tih molitava koje vjernici mole u čast Majke Božje, ali jedna zasigurno od najomiljenije Salve Regina, odnosno Zdravo kraljice. Zašto? Mislim, ako pitate vjernike, da ćete najbolji odgovor dobiti ukoliko ih slušate, njihov glas, ton, boju glasa, promjena tempa kada mole tu molitvu. I kada ih slušate, ako mole krunicu, može se brzati dok se moli Zdravo Marija, ali kada se moli ta molitva, onda jedan poseban je vapaj Majci Božjoj. Zašto? Ne znam bili oni znali dati odgovor. Moguće da jednostavno kroz tu molitvu osjećao jedan osjećaj prisnosti zajedništva s Majkom Božjom i da je napokon tu pred njima netko tko ih može razumjeti i uputiti. Jer ta molitva izražava i našu vjeru da smo protjerani, istjerani iz raja i da smo ovdje u dolini suza i da ovaj vremeniti život nije konačnost. Odnosno, praktički kroz tu molitvu ti sve što jesi, što si bio i tim više što ćeš biti, stavljaš pred Majku Božju. I praktički poručuješ joj, ova vremenita dobra nisu konačna, pomozi ti nama kada se mi pojavimo pred oni konačni. Odnosno, uzmi našu dušu i odnesi je pred lice
Svevišnjega. Tako da vjerujem vjernici, kada bi počeli razmišljati malo dublje o toj molitvi, onda otkriva ono bogatstvo milosti koje dobivaju od Boga preko Marije upravo kroz ovu molitvu. Evo Frante, za kraj, koji je vama omiljeni zaziv Blaženoj Djevici Mariji i zašto? Pa meni omiljeni zaziv je i onaj pred koji najviše zastanem, to je utočište grešnika. Zato što u Starom Zavjetu imao jedan zakon, a to je kada bi čovjek sagriješio, a ukoliko uspio doći do rogova žrtvenika, nikomu nije smio nanijeti zlo dok se držao rogova žrtvenika. Vjerujem da za nas takvu ulogu ima Majka Marija. Jer bilo kakav grešnik da jesi, da si ogreza kao čađa, ukoliko dođeš uteći sa njenom zagovoru, ona traži obraćenje, traži pokoru, traži molitvu, ali tu nema osude. Marija ne koristi Božju riječ da bi njome lupala čovjeka po glavi. Ako gledamo kako i postupaju zemaljske majke, ukoliko majka normalna, neće gledati kako da se njena dica međusobno posvađaju, nego kako da ih pomiri i ukoliko se dijete i posvađa s ocem, kako da se izmiri. Pročitao sam da je Aleksandar Veliki jednom rekao da nema te smrtne presude koju on ne bi poništio samo na temelju jedne suze svoje majke. Ako je to rekao jedan Aleksandar Veliki, onda možemo zamisliti kakvu ulogu pred samim Bogom ima naša Majka Marija. I još što bi rekao jednu stvar, zašto mi je drag taj zaziv, pa zato najviše što puno govori i na koji način mi ispovjednici trebamo postupati. Mi bi trebali biti utočište grešnika. Odnosno, teško je kada čuješ da ti netko dođe ili ne da Bože da se to odnosi na tebe, kaže ispovjedao sam mu grijeh, a on kako možeš tako kao svećenik, kako možeš tako kao otac, kao majka, to nije kršćanski. Bit je da kroz taj zaziv i mi kao ispovjednici činimo ono što čini Majka Božja. Znači, pozivaš na obraćenje, pozivaš čovjeka da krene drugi putem, ali uvijek kroz jednu, rekao bih, jednu dimenziju, nekad malo majčinske oštrine, ali puno više onu kroz majčinu blagost i razumijevanje. Hvala Frante na ovim uistinu dubokim teološkim i ljudskim odgovorima. Hvala vam. Nedavno mi jedna osoba reče, kad je moja kćer bila malena, mučile su me male brige, koje su i njen rast slijedile. A sada kada je moja kćer porasla, muče me veće brige. I tako će biti, koliko god ona bude rasla u životu išla, nosit ću isto njene brige. A kako tek naša nebeska, savršena i bezgrešna majka nosi naše brige i nosi ih pred svoga sina. Naime, što su naši problemi i brige veće i što je naš vapaj više upućen njoj, to ona još više stoji uz nas i nosi naše molbe svome sinu. Po njenom zagovoru koji želim da vas prati, želim vam i ovaj blagoslovljen tjedan, te zajedno s vama želim reći, Majko, kraljice Hrvata, moli za nas.